cilju, gdje su osvojili 5 zlatnih medalja, evo svi prvi. Dan samo nakon toga i početio 5 bilo na državnom natjecanju, gdje su također svi osvojili prve nagrade. I, znači oni su sve ukupno ove godine osvojili 5 državnih nagrada, 4 solo i jedna sa kvartetom, što smo imali prilike čuti, sve prve nagrade. I 7 prvih međunarodnih nagrada, te 3 i druge međunarodne. Tako da je to stvarno jedna sjajna ekipa i vidite da su stvarno još mladi i tek je pred njima. Tek će se pričati o njima. Evo još nešto, malo ima stvarno se sjajno. Možete samo prije nego što još kažete koliko je rob, nam reći, uopće popularan među učenicima, odabiru li ga u glazbenoj školi i ovoga, je li teško, to će nam oni reći, je li teško, ali evo koliko je uopće popularan i koliko znači ove nagrade kao potica i vama? Pa jako puno, znači u početku je bilo teško napuniti uopće klasu za rob, ali eto sad ima. I skoro viška. Mislim, nikad dosta, ali stvarno je to. Za sad je odlično. Tako da, evo, u biti imamo Elizabet, naša najmlađa i najmanja članica. Ona je ove godine osvojila 3 međunarodne nagrade i jednu državu. Odnosno, 2 međunarodne, 2 državne. 3 međunarodne i 2 državne. Da sam stipendistica je od ove godine zaklade Marin Čilić, što je uvelike pomaže na tom njenom putu, jer nije to ni jeftino, ni lako, tako da, eto, bar s jedne strane smo dobili podršku, prepoznali su nas već i u Hrvatskoj, i u svijetu. Kad govorimo o našoj školi, evo, rekli ste sami, međunarodne i državne nagrade, gdje nas to svrstava u odnosu na druge glazbene škole u Hrvatskoj? Pa, u Hrvatskoj smo najbolji trenutno što se roga tiče, a i ostalih instrumenta. Tako da, ništa. Mislim, samo sad dalje biti. Malo se širiti još izvan Hrvatske, to smo već počeli, tako da imamo još mi puno toga pred nama. Sad je najbitnija infrastruktura. Da. Stadione gradimo, toplice gradimo, a gradi se glazbena škola, gradi to isto tako ponovo sa zemljištem, to je naše zemljište, ali evo, nadamo se da će i županija što prije izgraditi glazbenu školu koja, s obzirom na reputaciju, rejting i rezultate koje postiže glazbena škola, mislim da itekako se služe takvu jednu infrastrukturu. Možda Elizabet može čuti. Evo, Elizabet.